Cijenjeni gledatelji, pred vama su Kroinfo vijesti za 6. ožujka. Predsjednik pokrajinske vlade Igor Mirović razgovarao je 2. ožujka s republičkim ministrom prosvjete, znanosti i tehnološkog razvoja Mladenom Šarčevićem i direktorom Ureda za upravljanje javnim ulaganjima Markom Blagojevićem o ulaganjima u ustanove obrazovanja i zdravstva na teritoriju Vojvodine. Podsjetivši da su pokrajinske vlasti usvojile trogodišnji plan obnove osnovnih i srednjih škola, predsjednik Mirović predložio je da se uspostavi učinkovit mehanizam suradnje i koordinacije, kao i razmjene informacije između lokalnih samouprava, pokrajinskih tijela, resornog ministarstva i Ureda za upravljanje javnim ulaganjima, kako bi obnova bila efikasnija. Ministar Šarčević je podržao ideju i istaknuo da Ministarstvo prosvjete već ima intenzivnu suradnju s Uredom za upravljanje javnim ulaganjima, kako bi se znali i prioriteti i planovi obnove objekata u obrazovanju. Vijećnica Hrvatskog nacionalnog vijeća iz Skupštine grada Subotice Josipa Ivanković napustila je Pokret za građansku Suboticu i učlanila se u Srpsku naprednu stranku. U izjavi za medije na hrvatskom jeziku navela je kako je prelazak u SNS motiviran željom da afirmira i štiti prava hrvatske nacionalne manjine u Srbiji. Prvenstveno, jedan od mojih ličnih razloga za ovaj prelazak u Srpsku naprednu stranku i jeste pokušaj borbe i zaštite prava hrvatske nacionalne manjine, koju mislim da vodstvo DSHV-a 20 godina unazad radi vrlo loše i vrlo traljavo, tako reći. I mislim da je jedini način da se i manjinska prava izbore to da se sa strankama koje vode vlasti, koje su pozicija, vrši jedan konkretan i dobar dijalog. Odgovorila je na pitanje hoće li posredovati u traženju rješenja i postizanju dogovora glede otvorenih pitanja statusa hrvatske manjine te odnosa vodstva ove zajednice i državnog vrha. U svakom slučaju ću se zalagati da se Srpska napredna stranka uvek bori za interes svojih građana, bili oni pripadnici ili manjinskog naroda ili većinskog. Ono što je jako važno je da se situacija Hrvata u Srbiji prikazuje u javnosti na način kako ona zaista jeste. Svoju političku karijeru Josipa Ivanković je počela kao članica Liberalno-demokratske partije, čija je kandidatkinja za gradonačelnicu bila 2012. 4 godine kasnije u gradski parlament je ušla kao predstavnica Pokreta za građansku Suboticu. Iako je sada prešla u SNS, ona je izjavila da u njezinu vjerodostojnost ne treba sumnjati. Vesna Prčić, dugogodišnja članica Demokratskog saveza Hrvata u Vojvodini i poslanica Skupštine Vojvodine za portal Subotica Info, iznijela je osobni stav da je u interesu Hrvata u Vojvodini i Srbiji s ciljem ostvarivanja kompleksnog opusa prava manjinskih nacionalnih zajednica u suvremenoj demokratskoj državi koja je na putu ka učlanjenju u Europsku uniju, da na predsjedničkim izborima glasaju za kandidata koji podržava i provodi politiku razvoja, prosperiteta iznad svega poštivanja kako ljudskih, tako i manjinskih prava, te priznatih europskih standarda i vrijednosti. Iz tih razloga osobno smatram ispravnim i pozivam članove Demokratskog saveza Hrvata u Vojvodini i sve Hrvate u Vojvodini i Srbiji da glasaju za Aleksandra Vučića kao predsjedničkog kandidata na izborima, navodi Vesna Prčić. Na ovu izjavu predsjednik Demokratskog saveza Hrvata u Vojvodini Tomislav Žigmanov reagirao izjavom za portal Maglo Čistač kako je poziv poslanice ove stranke u Skupštini Vojvodine Vesne Prčić za Hrvata u Srbiji glasaju za Aleksandra Vučića na predsjedničkim izborima iznenađenje za njega kao i za članove i rukovodstvo DSHV-a. On je najavio da će DSHV zauzeti zvaničan stav o mogućoj podršci kandidatima za predsjednika Srbije u utorak 7. ožujka na sjednici vijeća DSHV-a i dodao da će istup članice ove stranke vjerojatno biti predmet rasprave na tijelima stranke.
Poštovani gledatelji programa na hrvatskom jeziku Hrvatska panorama, u čijem sklopu se nalaze emisije Krojinfo vijesti, Motrište i Zlatna škatulja, ovim putem vas obavještavamo kako u narednih nekoliko dana nećemo emitirati našu produkciju zbog tehničke prilagodbe koju vršimo u studiju produkcije. O novim terminima i mjestu emitovanja produkcije bit ćete blagovremeno obavješteni putem Facebook stranice Krojinfo, web glasila Krojinfo i tjednika Hrvatska riječ. Cijenjeni gledatelji, hvala na pozornosti.